Na ovoj lokaciji na Trešnjevci se zadnjih 20 godina uvijek nalazi pekara. Nekakva pekara koja je svakih par godina mijenjala upravu, menadžment, vlasnika, kako god hoće. Sada je tu pekara koja ja mislim da će ostati i to ostaće dosta dugo. A prodaje najskuplji kruh u Zagrebu. Možda i najbolji. Kad sam ja vodio prodaju, puno puta sam imao diskusije sa mojim prodajcima, trebali bi spustiti cijene proizvoda, onda bi mi bolje prodavali. Ili naši su proizvodi previsoki i zato mi ne možemo dovoljno prodati. I sa takvim pričama je onda obično bilo, trebali bi spustiti cijenu, bolje ćemo prodavati. Mislim da problem skoro nikad nije u cijeni. Cijena je samo odraz vaše segmentacije kupaca. Kupac ili ima novaca ili nema novaca. A da li će ga vama dati ovisi o vrijednosti koju on percipira da će dobiti sa vašim proizvodom ili uslugom. Evo, ne znam da li se slažete sa mnom, ali napišite šta mislite da je važnije. Ili cijena ili vrijednost percipirana za uslugu ili proizvod koji vi nudite. Dole u komentare. Hvala lijepa, pozdrav, vidimo se. Ja se ne sjećam, možda tu i tamo sam nešto kupio. No, vratimo se na ove ovdje pekare. Sad je došao auto i parkirao mi se.